Stari grad Sokolac, spomenik nulte kategorije i jedan od najljepših srednjovjekovnih spomenika, spominje se u povijesnim izvorima već u 14. stoljeću, kada je Brinje uz Modruš bilo najvažnije sjedište knezova Krčkih na teritoriju Like. U njemu su knezovi ugostili brojne značajne europske ličnosti, poput kralja Žigmunda i danskog kralja Erika VII. Kako bi se oduprli na dolazećoj turskoj opasnosti, Frankopani su u 16. stoljeću Brinje ustupili kralju, koji je odlučio ovdje smjestiti stalnu vojnu posadu. Unatoč činjenici da ga je turska vojska u nekoliko navrata ugrozila, Brinje nikad nije osvojeno. Stari grad Sokolac smjestio se na uzvisini u samom centru Brinja, te je oduvijek privlačio turiste i prolaznike. Njegova dodatna vrijednost svakako je i kapela Svetog Trojstva, koja je prislonjena istočnome obrambenom zidu s vanjske strane. 2007. godine otvorena je stalna izložba pod nazivom Plemički grad Sokolac, koju je realizirao Hrvatski povijesni muzej u suradnji s Hrvatskim restauratorskim zavodom, a zahvaljujući sredstvima Ministarstva kulture i općine Brinje. Na području Brinja djeluje i čitav niz društava i udruga. Kulturno-umjetničko društvo Brinje osnovano je još 1978. godine. Ono okuplja pjevače, plesače i svirače, a sve kako bi društvenim djelovanjem očuvali brinjski govor, pjesmu i ples. Udruga Lipice osnovane 2018. godine s ciljem oživljavanja županijske ceste na dionici Križ-Polje-Lička Jasenica i poboljšanja kvalitete života sela Lipice kroz razvoj seoskog turizma. Udruga žena Pavenka osnovana je 2008. godine, a glavni motiv bilo je druženje i izrada rukotvorina, koje najčešće predstavljaju na raznim sajmovima i manifestacijama. Udruga broji oko 20 članica koje brinu o dobrobiti zajednice i čuvanju kulturne baštine i tradicionalnih običaja ovdašnjih žitelja.